Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dobro jutro svima, dobrodošli u još jednu emisiju Gost dana. Ovog jutra ugostili smo gospodina Tomislava Kuzmana, koji je apsolutno svima poznat, inače tajnik Nogometnog saveza Karlovačke županije. Dobro vam jutro ili možda nekima dobar dan? Biću da je dobar dan. Pozdrav vama i slušateljima Trend Radija. Pa evo možda na početku ove emisije, s obzirom da smo se našli budući da započinje 48. po redu malo nogometni turnir, ja bih ipak htjela možda na početku emisije napraviti jedan rezime 2016. godine s vama. Kakva je godina praktički za vas? Pa evo, sa jedne nogometne strane, jedna opet zanimljiva godina. Imali smo nedavno i godišnju skupštinu gdje smo i sami malo rezimirali sve ono što se događalo u 2016. Standardno mi provodimo natjecanja od onih najstarijih veterana pa sve prema niže. Imamo oko 60 utakmica svaki vikend kada je znači pun pogon. Imamo 12 liga u kojima se provodi natjecanje. Vidite sami da je to jedan to veliki pogon, iziskuje puno posla, ali sve smo to uspješno odradili. Mm-hmm. Naravno, osim ovih redovnih stvari, ponosni smo i na naš međunarodni turnir Branko Čavlović Čavlek, gdje nam svake godine dolaze ugledni gosti, znači od naših najboljih hrvatskih klubova, Dinamo, Rijeka, Osijek, Slaven Belupo, imamo i goste iz inozemstva, Željezničar Sarajevo, Maribor, Koper, klubove iz Austrije, tako da i evo, ponavljam, na to možemo isto biti ponosni. Uh-huh. Ovaj tjedan igra se turnir mladeži i seniora klubova, pa kakvi su rezultati? Tako je, znači mi smo kao i svake godine jednu uvertiru ovaj glavni turnir, krenuli sa natjecanjem naših klubova. Imamo ovaj tjedan znači u natjecanju 45 selekcija mladeži, evo to je isto jedna impresivna brojka, i 26 klubova u kategoriji seniora. Praktički smo u dvorani od jutra do mraka, znači svaki dan igra se, evo danas isto djeca od ranih jutarnjih sati su u dvorani, zauzeli smo dvoranu i ne mislimo izlaziti tako skoro. Uh-huh. Po vama, je li vam draži nogomet na travnjaku ili u dvorani? Pa ipak je na travnjaku. Ipak uh-huh. je to drugačiji je to dojam i jednostavno je ljepši ugođaj. Uh-huh. I malo da iziđemo i van. A opet, s druge strane, nakon cijele godine na zelenom travnjaku zaželimo se malo i dvorane. Uh-huh. Pogotovo u ovo vrijeme gdje nam je jedan cilj da se malo i podružimo, blagdani su, većinom su ljudi kod kuće, pa da malo iziđu van i dođu do dvorane, malo vidi što se tamo događa. Uh-huh. Inače, publika je na ovim turnirima, po vašim iskustvima, koliko je ima? Koliko su Karlovčani, odnosno naši građani, zainteresirani? Pa nekad prije bio sigurno veći interes. Ne samo publike, nego jednostavno i svih tih ekipa. Evo, imamo jedan trend zadnjih 10 godina da jednostavno dolazi do jednog malog pada kako momčadija, tako i interesa publike. Sigurno ima više razloga, nekad prije su se ljudi, evo možemo i sami vidjeti, više su se družili. I to je ono što mi pokušavamo sada potaknuti ljude, jednostavno da svaki dan sada u popodnevnim satima iza 17 sati krenu prema Rakovcu, dođu u dvoranu. U redu. Idući tjedan kreće najstariji turnir u Republici Hrvatskoj, 48. po redu malo nogometni turnir, pa par stavki nekih povijesnih koje možda ne znamo, a vi znate. Pa dobro, sad ne znam baš previše ni ja same početke, ali ono što je sigurno poznato da u znači 67. godine kad je napravljena dvorana, to je bila druga dvorana u bivšoj državi. Znači osim Ljubljane i dvorane Tivoli, u Karlovcu je bila jedina dvorana i bilo je logički da to bude znači i prvi turnir znači ne samo u Hrvatskoj nego i u bivšoj državi. Evo 80. godina jedan fascinantan podatak, ja mislim da se to više nikad neće ostvariti, da je bilo oko 360 ekipa na turniru, da se vikendom igralo praktički od 8 ujutro do 10 na večer. To su stvarno su podaci koji u ovom,
u ovom trenutku su nestvarni. Što se tiče nogometa, znamo svi da je potekao od Engleza, pa čak i ja to znam. Kako djeca reagiraju? Obično nekako ustaljeno, pogotovo u Hrvata, da prvi sport s kojim se dijete počne baviti je uglavnom to nogomet. Pa evo je baš neke iskustva kako oni gledaju na nogomet. Svi žele biti najbolji ili... A da, svi žele... Ili je to stvar samo rekreacije? Da, svi žele danas biti, ne znam, ajmo reći, na našoj nekakvoj hrvatskoj razini Modrić, Mandžukić, normalno da ne pričamo Messi, Cristiano Ronaldo u jednim svjetskim okvirima. Evo, jedan podatak možda isto koji se toliko ne ističe, nažalost pad je natalitet. Znači, tako i u našem gradu i u našoj županiji. Naša županija je jedina u Hrvatskoj koja u zadnje 3 godine ima porast broja nogometaša. Evo, to je isto jedan zanimljiv podatak. Mi smo osnovali jednu novu ligu za dječake od 6 do 8 godina starosti. Tu smo dobili jedno 250 do 300 novih nogometaša. Naravno, tu i roditelji puno više prate. Znači, roditelji koji voze djecu na treninge, voze na utakmice, dolaze na utakmice, znači tu do nekih 11-12 godina, onda već, nažalost, kreće jedan lagani vakuum. Predlažem jednu kratku pauzu pa se vraćamo natrag u emisiju Gost dana i to točno za 3 minute. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dobrodošli natrag u emisiju Gost dana. Ovog jutra s nama je gospodin Tomislav Kuzman. Pričamo o malo nogometnom turniru, onom 48. po redu koji započinje idućega tjedna. Žene imaju besplatnu kotizaciju. Populariziranje ženskog nogometa. Koliko uopće su žene zainteresirane za ovaj sport? Kao navijačice, to smo se proslavili u cijelom svijetu, to očito jesmo, ali koliko smo u ovim vještinama sportskim vješti? Koliko ste vješte, to ćemo vidjeti od drugog tjedna, znači kad krene sam turnir, kad vidimo kako djevojke na parketu barataju s loptom, ali vam mogu reći da je dosta dobar odaziv. Mislim da je već 9 ekipa se ženskih prijavilo. Istina da smo ove godine jednostavno turnir probali samo, znači, zaokružiti na našu županiju, da malo populariziramo sport i nogomet, znači, među ženskom populacijom u našoj županiji, s obzirom da, evo, imali smo i prošle godine isto turnir, pa je došlo 2-3 ekipe iz Zagreba koje su na poluprofesionalnoj razini, gdje se onda su pobjede po 10-15-0, pa malo cure i gube, normalno motiv, i radije onda smo se bazirali na našu županiju. Postoje li možda nekakva drugačija pravila u igri u ženskom nogometu? Ne, sve, znači, sve je isto. Igra se normalno s loptom s kojom igraju i dečki na iste golove, 5 metarske, 5 djevojaka u terenu normalno plus golmanica, pravila su ista i vidit ćemo da li je kvaliteta nogometa ista. Uh-huh. Kako ste došli na ideju da biste uopće popularizirali u našem gradu ženski nogomet? Pa inače pred jedno 10 godina je bio ženski turnir, znači u sklopu ovog glavnog turnira u Karlovcu, i to je trajalo jedno 2-3 godine i nakon toga je jednostavno došlo do pada interesa, i sada mi smo inače ove godine i primili jedan ženski nogometni klub u našu nogometnu obitelj, nogometni klub 4 Rijeke. Evo, djevojke su se uključile u natjecanje prvo na našoj županijskoj razini, a sada im mi želimo pomoći kroz ovo, znači da malo populariziramo, pa da se možda nešto djevojaka i k njima, znači, upiše u klub i da dobe nove djevojke koje će igrati, da se one iduće godine uključe u natjecanje Hrvatskog nogometnog saveza, a normalno sama prilika je da, evo, i ljudi malo vide, znači, i da dečki mogu uživati u majstorijama djevojaka. Je li možda izazovniji ženski nogomet nego muški gledatelju? Pa, muški gledateljima vjerojatno je. Vjerojatno je. Dobro, bit će tu, s obzirom da su to ipak djevojke koje su se rijetko susretale, znači neke ekipe su se rijetko susretale sa nogometnom loptom, pa će biti vjerojatno malo i zanimljivijih i komičnih situacija. A inače, primili smo prijave od 2 ili 3 ekipe, znači majki koje
čija djeca inače igraju nogomet, pa će sigurno biti zanimljivo i komentar te djece da vide kako njihove majke igraju. Uh-huh. Jel možete dati nekakav komentar na roditelje koji možda imaju žensku djecu, a njihova djeca žele igrati nogomet? Pa znate kako ono, svi kažu da nogomet je muški sport, nogomet je grub sport. Ne, ja to ne bih tako rekao. Vi, ne znam, onaj ko prati rukomet, sigurno će vidjeti da su u rukometu puno grublji fauli, puno su jači dueli i vjerojatno još i lakše dolazi do ozljeda. Možda jednostavno zbog toga što se nogomet igra vani, znate, pa onda i kad pada kiša i kad je lijepo, u svim situacijama se nogomet igra, pa možda zbog toga jedna averzija u tom dijelu prema ženskom nogometu. Ali evo jedan statistički podatak, mislim da je objavljen jučer ili pregjučer, da je velika ekspanzija ženskog nogometa u cijelom svijetu. Uh-huh, baš se jako popularizira. Pa da, evo, i sve više tih ekipa, sve više gledatelja na tim utakmicama, a u konačnici i, znači, ajmo reći, svjetska i europska nogometna federacija, naravno i naša matična državna, žele popularizirati ženski nogomet. Uh-huh, boje li se onda muški nogometaši i ženskih nogometašica? Pa to ćemo isto vidjeti. Trebalo bi organizirati možda jednu revijalnu utakmicu između ženske i muške ekipe, pa ćemo vidjeti ko će biti bolji. Zbog same popularizacije ženskog nogometa ili zbog nečeg drugog ste došli na ideju da kotizacije za žene nema? Ili je to bilo ono, čisto kavalirski? Pa možemo reći da je bilo jedno i drugo. Naravno, popularizacija nam je broj jedan, da jednostavno se ženski nogomet malo više i prati, malo više igra u našoj županiji. Pa tko zna, imali smo nekad ženski nogometni klub, sad imamo ponovno ženski klub, možda kroz godinu dvije uspijemo dobiti još neki. Uh-huh. Imate li možda kakvu razvijenu strategiju ovog daljnjeg razvijenja ženskog nogometa? Pa naravno, imamo mi u savezu i komisiju za ženski nogomet, sada je na njima, znači i njima će to biti zadatak, jednostavno malo sjest, popričati i sa ljudima, znači iz tog našeg novog ženskog kluba, vidjeti, ima sigurno velikih problema. Teško je danas uopće doći do nekih sponzora i donatora. Evo, toga je nažalost sve manje općenito u sportu i nogometu, a onda vjerojatno kad neko još čuje ženski nogomet, pa malo sa skepsom na sve to gleda. Znači, treba ljudima pomoć, odnosno svim tim djevojkama, jer i ženski klub vodi ženska populacija kompletno, tako da im treba pomoć kako sa strane našeg županijskog saveza, tako normalno i kasnije prema Hrvatskom nogometnom savezu. Prijave traju do sutra na ovaj 48. Turnir, što znači da prihvaćate još neku novu žensku ekipu? Naravno, mi ćemo prihvatiti. Okay, ja se iskreno nadam da će se ovaj naša redakcija ovih ženskih novinara okupiti, pa da malo i zaigramo baluna. Isteklo nam je vrijeme, što znači da smo završili sa drugim dijelom emisije. U trećem dijelu, a tko zna, o ženama sigurno nećemo, ali ćemo se vratiti vrlo brzo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Ja se iskreno nadam da će današnji gost kao čovjek meni oprostiti moje neznanje o nogometu. Tomislav Kuzman, ovo jutro u Gostu dana. 48. Po redu malo nogometni turnir starta od 2. siječnja, pa evo čisto ove tehničke stvari za one koji će gledati, da znamo do kada traje, kada se igraju utakmice. Znači, imamo samo još danas i sutra su prijave. Taj dio privodimo kraju i onda krećemo od idućeg ponedjeljka, znači od 2. siječnja odmah. Standardno prvi sportski događaj u novoj godini je uvijek mali nogomet, tako će biti tradicija i ove, odnosno iduće godine. Uh-huh. Igrat će se svakodnevno od 17 sati u sportskoj dvorani na Rakovcu, da to ne bismo slučajno zaboravili. Dnevno će biti 5 ili 6 utakmica, znači bit će kombinirano seniorsko-veteranski turnir. Ubacivat ćemo svaki dan, znači, i jednu utakmicu ženskih ekipa, znači za sve one
ljubitelje ženskog nogometa da dođu malo to pogledati i popratiti. I naravno, bit će i završnica turnira djece, tako da, da ćemo vidjeti i našu budućnost isto na dijelu, da vidimo što oni znaju i umiju. Koliko se ukupno timova očekuje? Pa, znači, uz ove ekipe koje su nam ovaj tjedan krenule sa natjecanjem, oko 130 do 140 sudionika u, znači, svih tih pet kategorija. Nadamo se još, evo danas i sutra, da će biti odaziv ekipa koje su nam se najavile, da će svi oni se i odazvati, da ćemo od ponedjeljka stvarno moći uživati u malom nogometu. Igrat će se svaki dan, znači eventualno ćemo se nedjelju malo i odmoriti, da malo baterije napunimo i da krenemo od idućeg ponedjeljka opet, znači, iz početka. I ono što je bitno, da je finale planirano za 20. siječnja. Pripremili ste i tombole za gledatelje i koje kakve iznenađenje, pa sad vaše iznenađenja nećemo otkrivati, ali jedan dio nekih informacija nam možete dati. Da, tombola će biti, znači, kao i prošle godine, to smo uveli, znači, jednostavno da privučemo što više ljudi. Opet je neka zanimljivost, znate, kad neko osvoji neku nagradu, koliko god je vrijedna, uvijek mora svoje društvo malo povesti na neko piće, pa da i potroši koju kunu, malo da ih i počasti. Znači, jednostavno, nije samo ono striktno nogomet, nego malo i druženje, pogotovo, kao što sam već rekao, u ovo, znači, ovo blagdansko vrijeme. Imat ćemo dosta vrijedne tombole, evo imali smo i prošle godine, svi oni koji su dobili neke nagrade ili su bili u dvorani znaju o kojim nagradama je riječ, a evo mogu najaviti da će glavna nagrada kao i prošle godine biti vjerojatno ljetovanje u Medulinu. Bome lijepo. Pa evo, vrijedna nagrada i sigurno će se isplatiti i zadnjih dana, a naravno i prije toga doći u dvoranu. Pa na samom kraju ove današnje emisije da čujemo koji su vam planovi za 2017. Pa vezano uz planove, znači, naše standardno. Provoditi natjecanje u svim kategorijama koje smo imali do sada. Pokušati, evo to već razmišljamo, jedno 2-3 godine, oformiti malo nogometnu gradsku ligu. Znači, evo ovo što naš suorganizator, tvrtka Mladost, provodi rekreativnu ligu, pa možda zajedno s njima uvesti i gradsku malo nogometnu ili županijsku malo nogometnu ligu, što bi bilo isto jedan pomak prema naprijed, a naše želje uvijek svake godine nešto novo imati. Naravno, imat ćemo sredinom 6. mjeseca dan nogometa, koji smo prvi u Hrvatskoj uveli pre 3 godine, a sad, koliko vidimo, i drugi županijski savezi idu za nama, gdje dodijelimo nagrade, znači, najboljim strelcima, prvacima svih liga, zaslužnim sportskim djelatnicima, evo, koji su jednim dijelom možda i zaboravljeni, pa da se ne zaborave do kraja, da ih njih nagradimo, da jednostavno im damo priznanje za sve ono što su napravili u nogometu i za što su odvajali svoje vrijeme. Turnir Branko Čavlović Čavlek, znači, međunarodni turnir sredinom lipnja, gdje nam opet dolaze najbolje hrvatske momčadi, vjerojatno Udinese iz Italije, Željezničar Sarajevo, Koper, Vojvodina, Novi Sad, tako da ćemo opet imati jedan dosta dobar turnir i dosta jak turnir. I naravno, krajem sljedeće godine ponovno smo u dvorani. Je li imamo nekog najboljeg nogometaša trenutno u Karlovcu? Najboljeg nogometaša u Karlovcu? Pa, evo, možemo se podičiti, na primjer, sa jednim igračem koji nam igra u Engleskoj. To je Dejan Lovren. Dobro, to je nešto što svi znaju. Nije trenutno, da. Dobro, ali ima nešto trenutno što je sada jako dobro? Pa dobro, ima, ajmo reći, pohvalit ćemo se sa djecom. Ima tu jedno 3-4 igrača koje nam ove zime odlaze prema Zagrebu. Znači, i u Dinamo i u Lokomotivu. Nećemo sad otkrivati njihova imena. Uh-huh. Znači, ima tog potencijala. Nažalost, prerano nam odu prema Zagrebu, pa onda možda toliko ne uspijevaju naši navijači i gledatelji na utakmicama vidjeti njihovo znanje. Čuli smo sve, čuli smo dovoljno. Jedino što mogu reći na samome kraju, da se vidimo na 48. po redu malo nogometnom turniru, a ovaj dio sa ekipom ženskom, ne znam hoću li uspjeti nagovoriti ostale žene iz redakcije da se priključe ovom hvale vrijednom programu.
s obzirom na to da trenutno hrvatski nogomet prolazi kroz koje kakve filtre i pod očima je javnosti iz razno raznih razloga. Nadam se da će se ipak strasti smiriti, da će se na kraju ostaviti ono što je najbitnije, a to je sport. Hvala vam lijepa. Hvala vam.